Zdravo svima! Aluminijumska folija omotana oko stopala izgleda pomalo ludo, ali ima iznenađujuće pozitivan učinak na zdravlje. Jeste li ikada omotali noge u aluminijumsku foliju ili možda koljena? Ako niste, možete ga probati i na rukama. Dakle, aluminijumska folija može biti korisna za mnoge bolesti, ne mora biti rezervisana samo za kuhinju. Danas ćete saznati da uz pomoć ove lagane stvarčice možete izbjeći korištenje lijekova. Postoje bar dva razloga kada je u pitanju zamotavanje u aliminijsku foliju i dva načina korištenja. Ako patite od jakih bolova u zglobovima koji vas dugotrajno čine nervoznima, Dio tijela na kome osjećate bol omotajte aluminijumskom folijom. Ostavite da odstoji nekoliko sati ili preko noći. Ponovite postupak za sedam dana. Izgleda ludo, ali nakon nekog vremena bol će nestati. Aluminijumska folija pomaže u pravilnom provođenju mikrostruja. Bol osjećamo zbog nepravilnog protoka struje niske frekvencije. Na taj način se energetski tokovi vraćaju u svoje prirodno stanje i bol bi trebala nestati. Osim protiv bolova, aluminijumska folija vam može pomoći da se brzo riješite prehlade. Budući da ima jaka protupalna svojstva, u tom slučaju umotajte stopala aluminijumskom folijom. Učinite to na obe noge do gležnjeva. Ostavite da djeluje oko sat vremena. Nakon toga skinite foliju i napravite pauzu u oko 2 sata. Zatim možete ponoviti postupak. Ako to radite nekoliko puta dnevno, primijetit ćete pozitivne rezultate. Pišite nam o tome u komentarima i obavezno pogledajte i ovaj video koji vam predlažemo.